And now. Kakav studentski život očekuješ u Mostaru? Imaš neka već saznanja? Pa očekujem dobru zabavu i da ćemo naučiti puno novih stvari. Prva sam godina, tako da još uvijek istražujem šta se dešavati. Pa imam velika očekivanja. Došla sam i nadam se da će biti lijepo i da će imati lijepa iskustva. Pa iskreno okej, nemam se na šta žaliti, trenutno mi dobro ide. Pa eto, zato što nisam htjela polagati državnu maturu. Mm-hmm. Još neki razlog? Zato što je dobar život. Koji, noćni ili studentski? Noćni i studentski, oba. Pa iskreno, ovdje imam sve opcije i najbliže mi je. Mogu busom za 40 minuta i imam sve opcije, kao što se rekao. A kakav studentski život očekujete, recimo u Mostaru? Evo, tek je počela akademska godina, jučer, čini mi se svečano. Očekujemo da ćemo završiti. Osim što ćete vjerovatno izlaziti na večer, jel? Obavezno. Ali sad za sada je dobro sve. Mislim da će biti. Slažem se. U Mostaru ostanak zato što pruža puno mogućnosti i prije svega nije potrebno ići negdje dalje, jer tu imamo sve i općenito sum Mostar daje puno opcija. Zbog tog sam izabrala i novi studij kozmetologije i radujem se što ću ostati ovdje. Ovo je bio smjer što sam odabrala moj neki san i tu mi je bilo najbliže, nisam htjela da napustim Bosnu. Htjela sam da nastavim ovdje studiranje, tako da evo, odabrala sam njega. Nisam htio daleko od kuće ići, sviđa mi se tu, bliže sam svojima. Nisam nikako za neka dalja putovanja. Izabrala sam Mostar zato što idem izvanredno, usput radim u kozmetičkom salonu, pa mi je bitno da mogu i raditi i studirati. Došla sam da proširim znanja i posao kojim se već bavim. Svi su poprilično zadovoljni zato što ima puno mladih. Općenito Mostar je studentski grad i onako, svi su pozitivno iznenađeni. Thanks for listening. We'll be back next week again for a fresh round.